Pa, dobar dan svima. Evo, zadovoljstvo mi je danas biti ovdje sa našim kandidatom za gradonačelnika grada Zagreba, Davorom Filipovićem, sa našim predsjednikom gradskog odbora, Mislavom Hermanom, sa dvije kandidatkinje za zamjenice gradonačelnika, Ivom Hrasta Sočom i Mirjanom Kujundžić-Tiljak, te sa cijelim timom gradske organizacije HDZ-a. Na ove izbore Hrvatska demokratska zajednica ide sa ambicijom da ostvari pobjednički rezultat diljem Hrvatske na ovim lokalnim izborima, a posebno nam je važan i bitan, u duhu našega slogana, sad je bitno, rezultat u gradu Zagrebu. Već u dosadašnjoj predkampanji Davor Filipović je pokazao da odskače i vizijom, i programom, i znanjem, i argumentacijom u vezi razvoja grada Zagreba, u vezi svih bitnih pitanja koje su na dnevnom redu građana našega glavnog grada. Uvjeren sam da će uz podršku svojih zamjenica, uz podršku naših koalicijskih partnera na ovim izborima, a to su Hrvatska socijalno-liberalna stranka i Hrvatska stranka umirovljenika, ali što najvažnije, uz potporu Zagrepčanki i Zagrepčana, dobiti veliku potporu, da će lista osvojiti veliki broj mandata, te da će Hrvatska demokratska zajednica i u Zagrebu, kao što će biti i diljem Hrvatske, biti ono što je i danas, a to je najsnažnija politička stranka u Hrvatskoj.